Prije nekoliko dana održan je summit NATO-a u glavnom litvanskom gradu Vilniusu. Ondje su se iluzije srele sa stvarnošću, a propaganda sa činjenicama. Glavna tema bio je naravno rat u Ukrajini. Rat koji, kako kaže glavni tajnik NATO-a Stoltenberg, je počeo još 2014. godine otkad NATO retrenira ukrajinsku vojsku. Dana 4. lipnja, prije 50 dana, počela je dugo najavljivana ukrajinska kontraofenziva. Ofenziva nije postigla ništa osim zauzimanja nekoliko sela na ničijoj zemlji. Nije nanijela ozbiljnije gubitke neprijatelju. Dakle, Zelenski u Vilnius nije donio ništa, nikakve rezultate, već samo prosjačenje. Da je Ukrajina postigla ikakav uspjeh u svojoj kontraofenzivi, ne bi mogli živjeti od medijske histerije BBC-a, CNN-a i domaćih prenositelja vijesti. Ukrajinska vlast se nadala da će ovdje i sada biti primljena u NATO ili barem da će joj biti rečeno kada će moći postati član. Nakon što je odbijen, predsjednik Zelenski je NATO optužio za slabost i nesigurnost, a oni njega za nezahvalnost. Došlo je tek do najave smanjenja kriterija za članstvo sa 2 koraka na 1 korak. Danas pak u srpnju 2023. Ukrajina je vojno, financijski i demografski u jako lošem položaju. Do te mjere da je Europski komisar za vanjske poslove Borrell izjavio da bi pala za nekoliko dana, bez zapadne pomoći. U toj situaciji režim Zelenskog želi uvući cijeli svijet u rat kako bi se spasio. Stav SAD-a ovdje je jasan. Ulazak Ukrajine danas u NATO značio bi rat sa Rusijom, a to ne želimo. Zapad je uložio sada već oko $200 milijardi za potporu Ukrajini, a rezultati, povrat na investiciju su vrlo slabi. Ljude koji vode politiku Zapada ne zanima ukrajinska država, niti narod koji tamo živi, njih samo zanima koliko štete mogu nanijeti Rusiji. Žive u fantazijama kako će ondje doći do promjene režima, kako će komadati tu državu na 10 malih država, gdje bi onda na vlast bili postavljeni njihovi poslušnici, dok bi prirodne resurse razgrabile nezasitne zapadne korporacije. Ništa od toga. Do danas je uništeno barem 1/3 vojne opreme koju je Zapad donirao za potrebe kontraofenzive, a poginulo je nekoliko desetaka tisuća ukrajinskih vojnika, mahom treniranih u zemljama poput Ujedinjenog kraljevstva. Ofenziva bez potpore iz zraka ili barem protuzračne obrane u 21. stoljeću nema šanse, a ukrajinska je protuzračna obrana iscrpljena pred nekoliko mjeseci, kako smo mogli čitati. Umjesto prema miru, sukob ide dalje putem međusobnog iscrpljivanja, pa tko duže izdrži. To je vrsta sukoba gdje je ključna ekonomija i koliko možeš proizvesti. NATO se našao u velikom problemu sa opskrbom streljivom, a najviše se govori o artiljerijskom streljivu kalibra 155 mm po NATO standardu, pošto je ovo uvelike pozicijski artiljerijski rat. Procjene korištenja streljiva na ukrajinskoj strani idu od uobičajenih 2 do 3 tisuće na dan, pa čak i na 5 do 7 tisuća komada na dan za vrijeme intenzivnih borbi, dok ruska strana uobičajeno koristi 10 do 20 tisuća, a za vrijeme intenzivnih borbi i po 60 tisuća komada tog streljiva na dan, odnosno njegovog ekvivalenta. Sjedinjene države prije veljače 2022. proizvodile su 14 tisuća komada mjesečno, što je sredinom ove godine poraslo na 24 tisuće, a daleke 2028. bi trebalo dostići cilj od 85 tisuća komada mjesečno. Pokušava se dakle povećati proizvodnja, ali za to treba mnogo godina. Pojednostavljeno rečeno, ono što zajedno u godini dana proizvedu ili dostave SAD i Europa, ukrajinska vojska potroši za oko mjesec dana. Svakome je jasno da se Ukrajina ne može ovako nadmetati i da je situacija neodrživa. A sam sukob je zbog velike razlike u vatrenoj moći sličniji masakru nego ratu. Slična je proizvodna situacija i s brojnim drugim oružanim sustavima koji su slani u Ukrajinu. SAD se nedavno odlučio za slanje diljem svijeta zabranjenih kasetnih bombi, jer kako kaže Biden, ostajemo bez streljiva. Nemaju što poslati. Jesu li u Vilniusu napokon shvatili da to sa streljivom ne ide kao u filmovima? Što se tiče Europe, u Europskom parlamentu ovdje imali smo inicijativu 1 milijun granata za Ukrajinu, zatim zajedničku nabavu streljiva i na kraju inicijativu za povećanje vlastite europske proizvodnje. Međutim, sve to će trajati godinama, kao i kod SAD-a. Najnovije spasonosno oružje sada bi pak trebali biti zrakoplovi F-16, 40 godina stara tehnologija koja neće promijeniti tijek i ishod rata, ako ikada i stigne i bude upotrebljena. Sa samom dostavom zrakoplova jako dugo se kalkulira. Prema pisanju Reutersa, koalicija od 11 zemalja trebala bi započeti treniranje pilota u kolovozu ove godine u Danskoj, a centar za treniranje bi trebao biti u Rumunjskoj. A sve to kako bi se uspješno suprotstavili dominaciji Moskve u zraku.
Sve je to nedovoljno, kasno, zastarjelo. Ako se ovakvi trendovi nastave, ukrajinskoj vlasti se crno piše. Osim ako rat ne eskalira u svjetski ili nuklearni, izgubljen je za Ukrajinu. Do eskalacije ipak ne bi trebalo doći. Ispod fasade koju smo vidjeli u Vilniusu, jedinstva, sloge i snage, NATO zapravo nema mnogo snage. Dakle, unatoč medijskim naslovima kako po 10. puta ili ne znam koji, Rusija ostaje bez streljiva i kako se bore lopatama, situacija je zapravo suprotna. NATO je ostao bez streljiva i možda bi na sljedećem summitu u Washingtonu trebali promijeniti ime u No Ammunition Treaty Alliance. Članice NATO-a preko leđa Ukrajinaca žele nanijeti što veću štetu Rusiji, pritom cinički govoreći kako nisu strana u sukobu. Žele ratovati, ali samo do granice da ne ginu njihovi ljudi i do granice da ne gore njihovi gradovi. A Zelenski je u Vilniusu dobio jednostavan zadatak. Mora i dalje slati ljude u bitke koje ne mogu dobiti. Ne zanima nas broj stradalih Ukrajinaca, dok god strada barem jedan neprijatelj. Takvo ponašanje nije ni moralno, ni ljudski, ni racionalno. Položaj Ukrajine je svaki dan sve slabiji i što se duže bude odgađalo primirje, pregovori, kraj rata i sklapanje mira, to će više teritorija Ukrajine izgubiti. Sama Ukrajina najvjerojatnije nikad neće biti članica NATO-a, jer Rusija to neće dozvoliti. Jer će uvjet mira i nove poslijeratne sigurnosne infrastrukture biti ili neutralna Ukrajina, odnosno ono što od nje ostane, ili nikakva Ukrajina. U nadi da će ovaj rat što prije završiti, hvala vam na pažnji.